Pjesme u noći 15. kolovoza. Pravi će se i istinski klanjaoci klanjati Ocu u duhu i istini, jer Otac traži takve da mu se klanjaju. Ivan 4, redak 23. Komentar. Klanjati se u duhu i u istini ne primjenjuje se samo na molitvu, hvalu, prošnju i zahvaljivanje. Ono ide dublje od svega toga i utječe na sklonosti, na srce. Pa stoga ne označava čin obožavanja, nego umjesto toga život obožavanja. Život u kojem pojedinac kroz začeće duhom i kroz spoznaju božanskog plana postaje utoliko jedno s Bogom i utoliko ujedinjen sa zakonom Božim i svim obilježjima plana Božjeg, da mu je, prema Gospodinovim riječima, poput hrane i pića vršiti očevu volju. To je klanjanje u duhu i istini. Ono će naći svoj izraz u koljenima koja kleče i u urednom i pobožnom pristupu Bogu u osobnoj molitvi, u obiteljskoj molitvi i u društvu sa kućanstvom vjere. I naći će svoj izraz također i u svojim postupcima i riječima u životu. Osvojeno srce će nastojati potpuno pokoriti svaki talent tijela volji Božijoj i Kristovoj. Sve to je obožavanje koje Bog traži i sigurno jedino oni čije je srce Gospodin osvojio i koji mu služe u duhu i istini i nastoje da se njegova volja vrši u njihovim srcima, riječima i vladanju, su u punom smislu riječi pravi klanjaoci koje Gospodin traži. Malo stado, vjerno kraljevsko svećenstvo. Ponovno čitamo tekst. Pravi će se i istinski klanjaoci klanjati Ocu u duhu i istini, jer Otac traži takve da mu se klanjaju. Ivan 4, redak 23. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 202. O Bože Tvoja milost me podigla iz grijeha i Tvoja moćna ruka ta cijeli svijet želi spasit. Ti si Otac pun ljubavi, ti si dao svog sina, sin je umro za grijeh svijeta, da čovjek živi i obeća. Spašen će biti krvlju tom i ući u nebesa, kraljevstva dolazi vrijeme, probudit mrtvi svijet, nagraditi nas krunom tom u slavi vječnosti.
dana.